U Hrvatsku je do sada ušlo gotovo 35.000 izbjeglica. Većina ih napušta državu preko Mađarske, a manji dio preko Slovenije. U međuvremenu hrvatski zvaničnici optužili su Srbiju da ima dogovor sa Mađarskom i da organizovano šalje izbjeglice u Hrvatsku. To je dovelo do zaoštravanja retorike između dva premijera, Milanovića i Vučića. Analitičari pak s druge strane navode da se kraj izbjegličke krize u skorije vrijeme ne nazire jer na zapadnim obalama Turske čeka još pola miliona ljudi. Potpredsjednik hrvatske vlade Branko Grčić izjavio je da nema precizne podatke o troškovima zbrinjavanja izbjeglica, istaknuvši da se oni uglavnom pokrivaju iz robnih rezervi gdje zasad ima dovoljno hrane i ostalih potrepština. Zbog velike gužve tokom cijelog dana otvoren je dodatni šator za registraciju kako bi se ubrzao cijeli proces. Neumorni volonteri i djelatnici Crvenog križa dijele zalihe hrane i napitaka iscrpljenim izbjeglicama. Nakon što je premijer Srbije od Zagreba zatražio da otvori granični prijelaz Bajakovo, predsjednik hrvatske vlade Zoran Milanović poručio je Srbiji da malo snizi ton. Vučić je najavio kontramjere Srbije zbog blokade saobraćaja na granici sa Hrvatskom. Republika Srbija će reagovati mirno, hladne glave, ne kršeći međunarodne propise, ali će svakako ukazati Hrvatskoj da ne može ni da se iživljava. Mi imamo problema sa neodgovornim zemljama koje misle da mogu da se iživljavaju nad Srbijom. Zemlje koje su u stvari najmanje ugrožene, kao Mađarska, izvode šou. Zašto? To će pred Bogom odgovarati. Srbiju ne prozivam, ali mogu im poručiti malo da snize ton. Krše se neki protokoli, dakle, o imigrantima Evropske unije. I gledajte, mi smo se otvorili izgleda Balkanu, jer su granice potpuno otvorene, a zatvorili Evropskoj uniji. Mađarski ambasador u Zagrebu uručit će prosvjednu notu Mađarske vladi Hrvatske. Mađarska vlada se odlučila na ovaj korak zbog odnosa Hrvatske prema Mađarskoj tokom migrantske krize. Slovenska policija navela je da je stanje na Bregani i Harmici jutros normalizirano, ali su slovenske službe i dalje u pripravnosti za mogući novi dolazak većeg broja izbjeglica. Kako prenose slovenski mediji, Slovenija očekuje da Hrvatska neće nekontrolirano upućivati veći broj migranata. B92 javlja kako je Hrvatska deblokirala granični prijelaz Batrovci-Bajakovo i sva teretna vozila počela su izlaziti iz Srbije. Prije ovoga u Beogradu je hitno zasjedao biro za koordinaciju svih službi bezbjednosti razmatrajući zabranu ulaska robe iz Hrvatske u Srbiju. Nakon sjednice premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio da će Srbija sutra u ponoć početi da primjenjuje paket mjera ako sa Hrvatskom ne bude postignut dogovor o trajnom otvaranju prijelaza Bajakovo. Srbija nije izazvala problem i izbjeglice same biraju svoje rute, kazao je Vučić. Dodao je da ne želi da ugrozi odnose sa Hrvatskom, ali da zato mora da postoji volja obje strane. A u Briselu je završen sastanak 28 zemalja članica Europske unije na kojem se razgovaralo o mogućem rješenju izbjegličke krize. Većinom glasova usvojena je rezolucija o preraspodjeli 120.000 izbjeglica među državama članicama. Protiv plana kvota glasale su Češka, Slovačka, Rumunija i Mađarska, dok je Finska bila suzdržana. Ministar unutrašnjih poslova Hrvatske i potpredsjednik vlade Ranko Ostojić kazao je kako će Hrvatska prihvatiti sve kvote, ali da neće biti sabirni centar. Mađarski predstavnik rekao je da su odnosi s Hrvatskom zahladili, ali da ih je moguće poboljšati samo ako će nova vlast imati volje. Ranije Mađarska preko svog ambasadora u Zagrebu uputila protestnu notu zbog ponude Hrvatske da će otvoriti granični prijelaz Bajakovo sa Srbijom samo ako srbijanske vlasti usmire izbjeglice prema Mađarskoj.